Na studiju stigle su nam naše današnje goste. Pričat ćemo o tekvando. Kada je u pitanju tekvando, onda su tu naša prepoznatljiva lica Ana i Lucija Zaninović i Marina Sumić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Evo, razlog dolaska je ovdje. Najavit ćemo onaj svjetski kup u Meksiku, Grand Prix u Meksiku, ali ovaj vikend u Zagrebačkoj areni veliki spektakl, više od 1500 natjecatelja natjecalo se na 20. jubilarnom Croatia Openu. Marina, osvojila si prvo mjesto, znači dobra forma i dobra najava za svjetski kup u Meksiku. Je, u svakom slučaju, iako smo i još uvijek u trenažnom programu, ali nekako imam osjećaj da me ova domaća atmosfera lijepo ponijela i da je bila pozitivna energija i to je na kraju uplodilo zlatom. Koliko je jaka konkurencija bila? Pa u mojoj kategoriji je standardna zapravo konkurencija bila. Bile su cure kojima se već borim cijelu godinu, jako se dobro poznajemo, uvijek zapravo nekakve detalje nije se prevladavaju ko će pobijediti. Ali bila je ona velika bodovna razlika? Pa je, iznenađujuće, ali opet kažem, vjerojatno me domaća atmosfera ponijela. Što možemo onda očekivati u Meksiku? Pa u Meksiku je malo drugačiji sistem natjecanja, budući da su ekipne borbe i nije to toliko slično ovoj standardnoj borbi, jer puno dinamičnije, puno više akcije, tako da svaka od nas će dati sve najbolje od sebe i nadamo se da ćemo osvojiti medalje. Znači, skromno odlazite, nadamo se da ćete vraćati sa medaljom oko vrata. Ana i Lucija, nažalost, niste ove godine nastupali na Croatia Openu, razlog su ozljeda. Tako. Koljeno i prst, jel tako? Je. Jako mi je žao, eto, ipak domaći teren, domaća publika i jubilarni 20. Croatia Open. Nekako smo prerasli dom sportova i ovaj Croatia Open bio u areni, što je isto uveličalo tu jubilarni 20-godišnjicu Croatia Opena. I je, nažalost, prije tjedan dana sam iščešila palac lijeve ruke i eto, to me spriječilo. Ali eto, Meksiko je za 3 tjedna, tako da ništa se ne smije prepustiti slučaju, ne smije se zariskirati, treba biti maksimalno pripremljen i koncentriran za Meksiko. Još ova 3 tjedna se dobro utrenirati i otići tamo spreman i uzeti određene bode. Evo, upravo to, osim na svjetski kup, Meksiko se održava i Grand Prix, ono, možemo reći, krema tekvandoa. Očekivanje tamo uvijek? Je, 8 cura u olimpijskim kategorijama, 8 najboljih. Biće teško, ali eto, svjesni smo toga, dajemo sve od sebe. Ja u dobrom sam nekakvom pripremnom periodu, dobro se trenira, nekako to osjećam, a eto, da me još ozljede zaobiđu, ja se nadam da mogla bi daleko, ne znam, ne mogu ništa prognozirati, ali kažem da je za sad sve u redu, sve ide nekako dobro svojim tokom, pa ćemo vidjeti. Ana, koljeno, jel? Da, koljeno, već duže vrijeme imam problem s koljenom. Praktički u ovu sezonu su se zaredale te neke male ozljede koje su me maknile tog nekog pravog ritma treniranja. Sad sam na nekom dobrom putu, ovaj Meksiko će odraditi koliko budem mogla. Sada sam koljeno zaliječila terapijama, sada je sve dobro, mogu krenuti u puni trening, tako da se nadam da će u Meksiku sve biti dobro, da neće biti novih ozljeda, a onda od sljedeće godine da ću se što bolje pripremiti, da ću što bolje ući u taj prvi pripremni dio i onda na natjecanjima da sve o sebe i onda je sljedeće godine krajnji cilj, to svjetsko prvenstvo koji nosi ujedno najveći broj bodova za olimpijske igre i tamo pokazati da budem u dobroj formi i da je to osvojim odličje. Upravo to, 2015. bit će ona odlučujuća godina za Rio 2016. godine. Marina, očekivanje, bod po bod. Bod po bod, ostati tako i svjesna sam da mogu dogurati daleko, ali da ne ovisi sve o meni, moraju me prije svega ozljede za obično zdravlje poslužiti i moram postići formu života kako bi stvarno htjela otići u Rio. Koliko je objektivna ta karta za Rio? Objektivna je. I objektivna i subjektivna i vjerujem u nje i trener reprezentacije, klubski trener i cijela reprezentacija i tim. I eto, nadam se stvarno najbolje. Ana, na koliko ste vi koraka do Rio? Lucija, pa dobro, trenutno sam prva na ljestvici u svojoj olimpijskoj kategoriji, ali to nema ništa pravila, sljedeća godina donosi ogroman broj bodova, tako da sve što sam do sada sakupila mogu i prosut, a mogu i povećati prednost, tako da eto, treba biti koncentriran, bez ozljeda, zdravi i onda se moguće. Ana?
Tako se da se ne ponavljam, znači prvenstveno da budem zdrava i mislim da se mogu zadržati. Ovo, bilo bi dobro da se zadržim ovo sadašnje pozicije, da budem među prvih šest, trenutno sam četvrta i bilo bi lijepo da ostanem i tu do kraja 2015. godine. A kada se može vidjeti ponovno negdje u Hrvatskoj pred domaćom publikom? Ili prvenstvo Hrvatske ili sljedeći Croatia Open. Marina? Također. Djevojke, puno vam hvala. Sretan put prvenstveno u Meksiku. Što nam prije ozdravite i vratite se sa puno bodova. Hvala.